Dok su učenici mislima već polako na ljetnim praznicima, u gradu Lepoglavi već razmišljaju o novoj školskoj godini. Naime, ideja je na jesen u lepoglavskim školama krenuti s novim projektom. U gradu Lepoglavi nastavljaju s ulaganjem u osnovnu školu, a želja je ovaj put realizirati još jedan projekt, kako kažu, koristan za učenike, ali i njihove roditelje. I na taj se način nastoji razvijati obrazovanje kako bi se ublažili propusti kurikularne reforme na nacionalnoj razini. Ovisno o interesu roditelja, produženi boravak uveo bi se u sve 3 lepoglavske škole. Kao jedan novi oblik jednog pedagoškog standarda za naše prvenstveno učenike, ali da olakšamo roditeljima onaj problem kad jednostavno zbog posla možda oni ne stignu toliko biti s djecom jer djeca idu doma, onda ih ili nitko ne čuva ili pak i djet. Ovim projektom bi zapravo klinci ostali u školi malo duže, napisali zadaću, poigrali se, družili se, razvijali nekakve druge socijalne vještine i jednostavno u određenom trenutku nakon povratka s posla roditelj dolazi po dijete koje je već napisalo zadaću, naučilo, bilo sa stručnom osobom, vratilo se kući, imalo vremena za igru i za bezbrižnije djetinjstvo, recimo to tako. Zaživjeli projekt plan je da će grad pokrivati troškove stručnog osoblja, a roditelji sufinancirati dio ručka kako bi djeca imala topli obrok popodne u školi. Želimo ovdje uključiti, naravno, jer je škole spadaju pod Varaždinsku županiju, jedan zajednički projekt sa županijom, gradom i roditeljima, da se vidi zapravo ta nekakva tropartitnost cijele te priče gdje svi zajedno želimo razvijati taj obrazovni moment na pogotovo i manjim sredinama gdje je užasno važno imati dobru osučnu dasu koja je zapravo znanje, jer sa znanjem mi onda možemo razvijati i Lepoglavu znatno bolje. A ovo je prvi korak tom dijelu. Ako već sufinanciramo prijevoz, ako već sufinanciramo udžbenike i to ćemo raditi dalje, onda je ovo zapravo prirodna nadogradnja cijele situacije gdje jednostavno pokazujete da vam je stalo i da želite roditeljima prvenstveno lakše, ali pružiti djeci onu dodatnu mogućnost da sebe razviju i svoj potencijal koji klinci imaju u sebi. Ovisno o iskazanom interesu roditelja, s projektom će se krenuti u jednoj ili pak sa sve 3 škole, a bit će obuhvaćeni učenici od 1. do 4. razreda. Sve su 3 škole provele svoje ankete, slijedi detaljnija analiza, a u gradu bi htjeli, ukoliko će biti sve u redu, da se s projektom krene na jesen s početkom nove školske godine.